Sljedeći će u ime kluba SDP-a govoriti uvažena zastupnica Sabina Glasovac. Predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane kolegice i kolege, Klub zastupnika SDP-a podržat će prijedlog odluke o proglašenju 2016. godine godinom Nikole Šubića Zrinskog na inicijativu Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti i međimurskog župana gospodina Matije Posavca. Smatramo da će se na ovaj način dati jedan dodatni svečani obol zapravo svim zaslugama koje Nikola Šubić Zrinski ima za Hrvatsku, ne samo za Hrvatsku nego za europsku i za svjetsku povijest, pogotovo zbog toga jer se 2016. godine zapravo obilježava 450. obljetnica Sigetske bitke u kojoj su Turci zahvaljujući Nikoli Šubiću Zrinskom zaustavljeni pred vratima na neki način Beča. Nikola Šubić Zrinski slavi se kao nacionalni junak u Hrvatskoj i Mađarskoj, a zbog svoje nazovimo to tako samurajske smrti, odnosno samurajskog načina smrti izuzetno je cijenjen i u Japanu, posebno je štovan. Uz ulicu u Budimpešti, uz trg u Zagrebu i uz spomenik u Čakovcu vjerujemo da ćemo proglašenjem ovakve odluke, odnosno vjerujem jednoglasnim donošenjem odluke ovog Hrvatskog sabora dati svoj doprinos, odnosno otvoriti vrata da se sa brojnim znanstvenim, kulturnim i drugim manifestacijama Republika Hrvatska zapravo na jedan simboličan način oduži svemu onome što je Nikola Šubić Zrinski učinio za Hrvatsku i za europsku povijest.